Pozdrav, ja sam Valentina. Za vrijeme prvog lockdowna imala sam dosta slobodnog vremena i odlučila sam ga utrošiti na sebe i na svoj razvoj. Tako mi je kreacija, odnosno univerzum, poslao prve boginje. Prije tog sam ja i godinama radila na sebi i bila na dosta radionica i seminara, ali ono što je se pokrenulo kroz ovaj intenziv bilo je čarobno, kao da se klupko odmotalo. Jedno je vodilo drugome i moja transformacija je krenula neslućenom brzinom. Magija je krenula sama od sebe. Ništa prije ovog nije donijelo ovako nešto kao ovaj intenziv. Nakon boginja uslijedilo je još mnogo toga. Bile su tu druge boginje i treće boginje gdje sam imala priliku biti Ama Mandale, ali usudim se reći da su upravo te prve boginje bile ta prekretnica i taj putokaz za manifestiranje ovakvog života u kojem uživam punim plućima i u kojem sam sretnija nego ikad prije. Kroz boginje sam se ponovno povezala sa svojom cikličkom prirodom. Krenula sam u svijet magije, ponovno sam naučila željeti, probudila sam svoju žensku stranu koja je godinama bila potisnuta. Pronašla sam u sebi divlju ženu, pronašla sam u sebi iskonsku ženu. Pronašla sam majku, čarobnicu, iscjeliteljicu, vješticu, boginju i sve ostale arhetipove žene. Naučila sam kako probuditi svaki taj aspekt kada je to potrebno, kako ući u svaku pojedinu fazu i otkrila sam kako biti fluidna i da mogu biti sve šta god poželim. Spoznala sam kako upravljati svojim emocijama, a da one ne upravljaju sa mnom. I došla sam do mnogih spoznaja i uvida. Te u sve to, na tom putu transformacije, upoznala sam predivne žene koje su danas jako bitan dio mog života, moje prijateljice, boginje. Eto, sad znam da u svakoj ženi spava boginja, samo je pitanje želimo li je probuditi. Ljubim vas puno i grlim.